zahvaljujem što ste došli, znam da je malo nezgodno vrijeme, da je sve okolnosti vrućine i tako dalje. I više sam jako zadovoljna što ste prihvatili poziv. U ime Okrena Hrvatske Hrvatske, lijepo vas pozdravljam i iznimno mi je čast, iznimno zadovoljstvo da mogu predstaviti ovdje i neke naše umjetnike koji osobno sudjeluju u ovoj izložbi, kao što je gospodin Rončević. Ovdje imamo i gospodina Skopu, bivšeg dekana Likovne akademije na Širokome Brijegu, i imamo likovnog i književnog kritičara i eseista gospodina Milana Bešića, koji je otvorio više od 100 izložbi diljem Hrvatske i inozemstva. Pa evo, neko moje razmišljanje o ovoj izložbi koju sam osobno imala prilike vidjeti u Osijeku u Waldinger galeriji, koja duboki dojam na mene ostavila, jer ispred nas se nalazi 6 renomiranih suvremenih hrvatskih modernih umjetnika, koji su svojim likovnim jezikom, crtom i bojom izrazili viđenje svestranog umjetnika Dantea, čiji se 700 godina spominjemo od smrti i njegove božanstvene komedije. Mogli bi čak reći da se može upotrijebiti izraz umjesto božanstvene božanska, jer je na neki način to jedna otvorena knjiga duše za sve koji poznaju Dantea i njegovu božanstvenu komediju, samo u jednom likovnom ukoričenju. Talijanci uvijek diče tim svojim dijelom i znamo da se sastoji od 3 dijela, Raja, Baka, Čistilišta, kako oni kažu, Inferno, Purgatorio i Paradiso. I evo, taj tema koja se provlači još od srednjega vijeka, znači još su u srednjem vijeku umjetnici onako smijeno poticali upravo tu temu i nije ni čudo što se ta tema tako granava i bujala u prostoru i vremenu tijekom sljedećih stoljeća. Pa mogu reći čak i da je sam Dante bio crtač, slikar na neki način, jer je rekao i sam bi slikar htio biti moj crtež da ti vid bolje sudi u njegovom 22. poglavlju. A što se tiče naših umjetnika ovdje, oni su iskoristili svoju sugestivnu snagu, svoj likovni izraz, tako da su u svojim viđenjima prikazali i razne scenične prizore, i mrtline pakla, i životinje i beštije, i ljude i neljude. Zatim možemo primijetiti i oštre kontraste boja i jednu sutljevanu perspektivu. U svakom slučaju, ako pogledate recimo na ovu stranu, možemo vidjeti Buntaka koji ima jedan koncipirani grafički raster, dok recimo imamo ovdje Kesera. Keser ima jednu detalističku lisku, jednu kolorističku nit boje. Na lijevu stranu imamo Kuliša koji ima jedan koloristički ekspresivni žar. Zatim imamo Rončevića koji više onako ide u jednu diskurs apstrakcije. A ovdje imamo Švaljeka na zidu lijevo. On je onako uvijek švaljekovski, ovako bi rekla, na jednoj razini između likovno-rajskoga svijeta. Dok Kuzma Kovačić, koji se nalazi upravo iza mene, bi rekla da kipari boju. U svakom slučaju, ja ne bi duljila, imamo gospodina Bešića koji je meritorniji za nešto reći o tome, ali bi definitivno zaključila da je Dante sve nas posjetitelje danas i u buduće definitivno naveo da vidimo ono što je on vidio, a ujedno i tako inspirirao naše hrvatske umjetnike. Evo sad bi dala riječ gospodinu Milanu Bešiću da kaže svoje razmišljanje o izložbi, čiji je ujedno on i autor. Izvolite. Poštovani, najsrdačnije se zahvaljujem Zorani na lijepim riječima u kojima je gotovo rekla sve što treba reći, pa mi je na taj način markirala put u kojem ja mogu krenuti. Pa se za to zahvaljujem. Zahvaljujem se poštovanom Ratku Krstičeviću, neprolaznom matičaru, znanom i poštovanom u cijeloj Hrvatskoj, koji je prvim svojim glasom prihvatio izložbu. Hvala ti na to. U moje ime i u ime svih 6 umjetnika koji su mi rekli da to tebi prenesem, a to s radošću evo upravo govorim.
Ovdje su autori koje su vama dobro znani, koji su u ovom prostoru više puta izlagali. Ovdje su samo dva umjetnika, također dobro znana vama. Ovdje je Stjepan Skoko, višegodišnji profesor i dekan Akademije Ljubomir na Brijegu, sadašnji prorektor sveučilišta u Mostaru, koji je također upućen u izradu platije i odazvao se radilo da je došao s nama. Na osobit način ćemo pozdraviti Igora Rončevića, jednog od ovdje autora, novoizrađenih akademika i pedagoga koji je odgojio na Zagrebačkoj akademiji kao profesor u svojoj klasi, brojne naraštaje. Pa, evo Igore, dobrodošao. O izložbi koja sama po sebi govori iz naslova, već iz svojega samoga naslova, Dante u dijelima suvremenih hrvatskih umjetnika. Naime, tako sam naslovio ovaj tekst i ovaj autorski koncept koji je htio sudjelovati u obilježavanju 7. stoljetnice ili 700 godina od smrti onoga koji je utemeljio talijanski jezik, suvremeno europsko pjesništvo, Dante Alighieri, Firentinac, koji je napisao ovaj spijev, možda je utješno podsjetiti na činjenicu kao prognanik iz svoje Firence, jer je u političkim sukobima bio na krivoj strani, pa da bi spasio glavu morao je svojega rodnoga grada pobjeći. Dakle, možda je izgnanstvo ili prognanstvo, izbjeglica ili prognanik, koji puta evo donese i to što nadživi trenutačne političke sukobe koji su njega doveli u tu situaciju da je svoje kuće iz obitelji koja je bila u Firenci u prvome, ono što kažu u Beću, Erstepeciru, u prvome krugu u gradu Firenci, to znači da su među najstarijim stanovnicima Firence obitelji koje neće potiče iz Rima. Danteov spijev, kao što dobro znate, dobio je i zaživio je povijesti književnosti Hrvatske i svjetske po prvome tumaču njegovog spijeva, to je bio Boccaccio, koji je zapravo nakon Danteove smrti, kada se politička situacija smirila, bio pozvan u Firenzu da posthumno, reklo bi se jezikom puka, tumači taj spijev. Pa ga je u svojoj interpretaciji nazvao božanstvo ili divina komedija. Nije ga izvorno Dante tako nazvao, nego Boccaccio, onda se je to tako i prihvatilo. U prigodi kada cijeli svijet obilježavao i cijela Italija je bila zapravo, gotovo bi se moglo čak od najviše akademske razine do one pučke, popularne ili festivalske, koja je obilježavala tu veliku obljetnicu. U nas u Hrvatskoj se obilježila obljetnica upravo sa ovim dijelima suvremenih hrvatskih umjetnika u prigodi kada je Matica Hrvatska inicirala projekt obnovljenog ponovnog prevođenja Dantea na suvremeni hrvatski književni jezik, koji je kao posao povjeren Božidanu Petraču. Prvi cjeloviti prepir Danteov 1909. godine započet, na dovršen 18. kojeg je radio Isma Šijani, erudit, a Isma sam i ministar pomoćno i tako dalje, mnogih funkcija. Od te 1909. godine Rački Kršnjan je povjerio likovnom jeziku da se govori o Danteovu Mirku Račku. Rački je napravio znamenit, da su sva tri pjevanja, a prvo pjevanje koje je bilo predstavljeno u Firenci, odmah je u Italiji prihvaćeno i otkupljeno. Tako da je prvi umjetnik Hrvatske u 20. stoljeću koji je završio kolekciju
Ficiji, kolegi Ficiji bio i Porački, što nas ima koristi na čast. Meni je upućen poziv u ovome predivu koji je zapravo kulturni i prevodački pothvat Matice Hrvatske, iz kojeg se obilježava hrvatskoj kulturi, hrvatskoj književnosti, hrvatskoj muzici, 700 godina smrti Dante Alighiera, da predloži koncepciju s kojom će se u likovnome jeziku izraziti Dante. Uspio sam na kolegiju isposlovati, ako tako mogu reći, ja mislim da tako treba govoriti, da ne bude jedan autor, kao što je birački dio, da ih bude više. To jest, da se u jeziku koje mu je Šnjani preveo Dantea ne može danas ni govoriti ni pisati. Jer se hrvatski jezik, kao svaki jezik u Hrvatskom, mijenja kroz vrijeme, dolazi do novih riječi, do novih kovanica i dolazi do novih utjecaja. Ono što su u hrvatskom jeziku svoje vrlo bili generalizmi, trucizmi, anglizmi, italijanizmi i tako dalje, koje Šnjani vojski više nema. Dominantni su anglizmi, dominantni su druge kovanice i dominantni su termini koji se više ne koriste. I sam jezik hrvatski koji je transparentan, koji je kovan, koji je prozračan, koji je kao takav promijenjen. U takvom jeziku Petrač prevodi Dantea ne u 11. tercinama, ne u Rimi, nego u slobodnom stihu, kao što je i sam Šnjani prepjevao Dante u slobodnom stihu, za razliku od Kombulovoga prepjeva glasovitog hrvatska tiskala prije 20 više godina, 30 godina, koji se drži da je perfektno prepjeva i zaista jest. Kombulovo kongenijalno djelo prepjeva je jedinstveno. Međutim, kad bi se tako danas prevodio Dante, izgubila bi se energija komunikativnosti. Rimovani 11. ne bi sadržaj mogli iznijeti van, nego bi formalno otkrivali ono što se od takvoga pjeva, od takvoga prepjeva zapravo u tome rimovanju formalno odbija. Iz činjenice da se u hrvatskom jeziku potrebno je tako novo korištenje novog materijala ovoga jezika, ja sam predložio da se u likovnom jeziku autori budu različiti. Ne jedan, nego da ih bude više. Zašto? Zato kako bi u likovnom jeziku dobili prepjev Dantea koji je bio analogan u hrvatskom književnom jeziku. Pa je ova naoko disonantna, različita, pa možda nekima i suprotstavljena projekta pojedinih autora, zapravo suvremeni likovni govor suvremenih hrvatskih umjetnika koji je živ i u tom rasponu govora naši umjetnici tako ne slikaju, ne crtaju, nego govore. Oni u likovnom govore. Pa je Puntak zapravo u svojoj crtačkoj matrici poveznice nematvačke, neke saračke. To je ta tradicijska poveznica vašeg crteža, zbog toga sam predložio da bude Puntak i da ta tjelesnost crteža zapravo naživi kao vrsta govora koja je takva živa u suvremenom hrvatskom jeziku likovnom. Kuliš, piktoralizam kuliški slikar, naravno je dobro došao kao autor koji će bojom, kako nešto memorirano, reciklirano, shvaćano, doživljavano, tumačenje pakla u tom kuliškome otjelovljenome kuliškome jeziku progovoriti o onim slojevima, stanjima koje u paklu crtežom, crno-bijelim dijelom Puntaka ne može. Pa bi stoga ta dvojica dobro funkcionirala u tom prostoru, kao što su Keser i Rončević u čistilištu progovorili